10 mladića i 10 djevojaka iz cijele Hrvatske probilo se do finala izbora za Miss i mistera turizma, a uoči velikog finala naporno su uvježbavali zadane koreografije. Već par puta sam i plesat, bija trenira i to, tako da imam mota, imam ritam i to, ali inače ko sam viđao muške i to se, naravno, imaju problema sa puštanjem, su prekruti. On super pleše i sretna sam eto što sam sa njim u paru, pošto zna plesat pa zapravo je on mene naučio plesat, ja sam nešto malo znala, ali on mi je puno pomogao. Kandidati su za pobjedu, osim izgleda, trebali zadovoljiti i neke druge kvalitete. Sve naše cure naravno moraju biti jako lijepe, predstavljaju lijepu našu, moraju znati engleski jezik, bilo bi poželjno da znaju 2 jezika, naravno predstaviti hrvatski turizam, hrvatsku kulturu i hrvatsku modu i hrvatski dizajn. To moraju znati. U pauzama od priprema za finale, mladići i djevojke su se opušteno družili i stvarali nova prijateljstva, ali i obnavljali stara. Ovdje je baš jedna cura s kojom sam se upoznala prije 4 godina na jednom ovakvom izboru. Održavamo to prijateljstvo, stvarno je to predivno, kada se opet sretnemo na isto takvom izboru. Izgubljenu energiju nadoknađivali su u restoranu, a provjerili smo i jesu li djevojke pazile na liniju kako bi zablistale pred žirijem. Ne jedemo ništa. Evo, ja nisam jela mjesec dana, na primjer, jedino neke sjemenke, sezam, nešto. Volim jesti dosta onako domaće hrane, iako sam jako izbirljiva po pitanju toga, ali čula sam da ovaj hotel ima, da ovaj restoran zapravo ima vrhunske stejkove, tako da se stvarno veselim probati. U hotelskim sobama djevojke su isprobale make-up za savršen izgled, mladići provjeravali kako im stoje sakoji, dok su trenutke za opuštanje potražili u teretani i wellnessu. Malo se opustimo da budemo svježe za sljedeći dan. Tu se mogu opustiti, u vodi sam, volim vodu, s mora dolazim i onda mi je baš to malo da nekako prikažem more kao da me uživam. Tijekom finala izbora goste je zabavio Jacques Houdek, koji nam je povjerio da voli snimati duete te da će uskoro iznenaditi obožavateljice i obožavatelje novom suradnjom. Dobijam puno ponuda za duete i to mi jako laska, ali jako biram. Biće nekih iznenađenja. Kroz godinu dana bi mogao iznenaditi s jednom kombinacijom koja je možda neočekivana. Uvijek mislim da treba iznenaditi. Tako da volim pjevati u duetu. To je izmjena ljubavi i energije, prekrasna forma. Zdenka Kovačiček, koja uskoro slavi respektabilnih 60 godina karijere, otkrila nam je kako je nedavno ostala u šoku kad su joj javili da će njezinom pjesmom Elektra biti zatvorena Chanelova revija u Parizu. Strašno, jer za mene je Karl Lagerfeld genije, on je genije modni, on već toliko godina postoji. A sad upravo ta revija za koju su koristili elektronsku glazbu, koju smo mi napravili prije 40 godina, prije vremena, pokazuje koliko se on prilagodio mladoj generaciji. Žiri je na kraju pobjedu dodijelio Ivanu Protiću, dok je lentu Miss turizma ponijela 20-godišnja Vinkovčanka Magdalena Brkić. Pa ne bih rekao da je samo fizički izgled bitan je karakter, bitno je jednostavno da imate komplet, da bude, kao bih rekao, što bolja osoba za primjer drugima. Nisam to očekivala i bilo je stvarno puno lijepih cura, tako da eto, bila sam jako i sretna. Očekujem da ću puno raditi, da će mi biti jako zanimljivo, da ću puno toga i naučiti i da to neće trajati samo godinu dana, da će mi to za cijeli život u stvari trajati. Mister turizma će boje Hrvatske braniti u lipnju u Panami, a Miss u studenom iduće godine u Maleziji.